dragi predstavniki, naši informacijski, dobrodošli svojih do kraja 21. izdanja turnira Reku Smolena od naše drage sa Špiku. Red je dakle da krenemo i sa ovim najvažnijim, odnosno najvažnijim prošlih mjesta. Krećemo sa kategorijom kadeta, 8. mjesto momčad domaćina, košarkaški klub Sanfontlanika, najdozvoljeno je Gugorišić, Rekordnika Vasaka i bivši trener Slavno Panizi. 7. mjesto momčad ADC Zadar, najboljički djelovnik Nataša Rekordnika kadeta Sanfontlanika. 6. mjesto osvojila momčad Dukale, koja je obukovala, osobno da su bili vezani kursa autobusnog prijevoza. 5. mjesto kategorija Zvrta kadeta, momčad Dražen Petrović iz Šibenika, najbolji kategorija Andreja Čanković, najbolji trener košarkaškog kluba Zadar. 4. mjesto momčad košarkaškog kluba Zadar, najbolji trener Adolfo Gradski vijećnik. 3. mjesto u kategoriji beta osvojila momčad košarkaškog kluba Split, najbolji trener gospodin Dražen Petrović, najbolji trener hrvatskih košarkaških kluba. 2. mjesto kategorija kadeta osvojila momčad košarkaškog kluba Cedevita, najbolji trener Ivan Jovanović, predsjednik trener košarkaškog kluba Zadar. najbolja trgovka što se tiče uspostava kadeta, Jakovina, Nova Sloboda iz Cibone, Dominik Mešić, Cibita, nagrade za najbolju trgovku je gospodin Dražen Sobović iz Hrvatske košarkaške reprezentacije. Dominik Mešić, Vondro Marinović, također iz Cibone, Tomislav Kuljan, košarkaški klub Zadar i Ante Petrušić, košarkaški klub Split. Najbolji strelac
Nakon ovoga djela vratit ćemo se malo i podsjetiti se uvijek na karicu reprezentacije naše svoja naslova evropskog prvaka, obzirom da je ovdje priličan broj aktera, posebno najbolju zahvalu njima dodijelit će gospodin Vito Joško, koji se na mene, počne da se kluba svojim putamima. A sad ćemo ih gledam čitati. Dominik Prašić iz Slovenije. Od noći mi nedostaju ovdje Stroko Prkač, Boris Tičima, Matej Bošnjak i Magdo Krešić, ali da je tu i kompletno stručni stožer, na čelu sa trenerom Ivom Draganačom. Našim Stipom Kučak, kondicijom trener Smogor Karlovac, i sekretar Dobro Peso i Marko Marković, kondicijski trener. Ja želim čestiti na velikom uspjehu koji donosi na svom tako. Ja ću sad zavoditi sportski direktora svojeg putovnika, prema Peri Perića, svi sreće, Kudovici, koji se zbog sam uspjeha. Također poslušaju predsjednika uprave, znači prezidenta svojeg putovnika, da nam se obrati i zatvoriti. Evo, došli smo do kraja našeg 21. turnira koji nadam se da je prošlo dobro svijetu u sportskom duhu. Drago mi da ste svi ovdje. Puno dobrih kvalitetnih utakmica i nas da smo iduće godine u svakom slučaju možda i proživjeti turnir. Hvala svima još jedan što ste bili, čestitam rezultatima i zatara službeno do 2024.